Bitcoin ETF, jedan kroz jedan da ovaj tjedan ide u Americi, ostalo još samo par dana, ako još niste kupili Bitcoin, kupite, požurite, skakaće cijena ne u stotinama dolara, nego u tisućama gore. To su poruke koje šalju mnogi mediji, koje šalju danas mnogi utjecajni ljudi u kripto svijetu. Ja kažem, ajmo malo stati na loptu, ajmo malo zastati, pa prokomentirati malo i ovu situaciju. By the way, nisam financijski niti kripto savjetnik, ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet, to je sve samo moje vlastito mišljanje. Ja vas od srca molim, uvijek donosite odluke o kupovini, prodaji, bilo čemu u ovom kripto svijetu, isključivo nakon vašeg vlastitog i istraživanja, nemojte da vas nitko na ništa ikad i nikad nagovori. Kripto svijet je rizičan i možete poginuti doslovno. Budite oprezni. Međutim, vratimo se, vratimo se na temu. Ovako, poruka koja se šalje je po meni opasna. Znate, za, znate zašto? Predugo je trajao ovaj bear, predugo je bila ova kriza, previše je bilo loših vijesti, previše je toga propalo, previše je Mjenjačnica kleknulo, previše je ljudi završilo u zatvorima, previše je tokena i kojna popadalo, mnogo novca su ljudi izgubili i jedva čekaju ljudi neki znak, neki signal da nešto napokon krene da kažu to je taj trenutak, idemo all in, idemo iščupati sve ono što smo izgubili i idemo još i zaraditi. Bojim se da smo blizu Osjećam da smo blizu a, tih trenutaka i bojim se da bi mnogi mogli upasti u taj fomo, fearing of missing out, strah da su nešto propustili i tako dalje. I da će mnogi požuriti u banku da odu u minus, da odu u nedozvoljeni minus, da dignu kredit, da prodaju auto, da prodaju kuću ili stan ili tako nešto. Jer, oh my god, Bit, kažu da će Bitcoin skakati u tisućama pa idem ga sad odmah kupit pa skakat će u tisućama pa briga me, vratit ću kredit. Međutim, što ako opet ispadne, tresla se brda, rodio se miš, što ako opet ispadne, ovaj, da vijest nije vijest, nije se dogodilo, dogodit će se ko zna kad i tako dalje. Tako da, treba stati na loptu, treba stati na loptu i zaista ljudi, ako želite ulagati u kriptovalute, uvijek se vratite korak unatrag, vratite se onim prvim lekcijama koje kažu uvijek, uvijek ulažite isključivo onaj novac koji ste spremni zaboraviti na neko vrijeme zaboraviti na neko vrijeme, nemojte ići fomo, nemojte se zaljetati, nemojte trčati unutra, jer navikli smo puno puta do sada velike najave, na kraju od njih ne bude ništa. Večeras u 9.15, smo u live streamu, a ako želite osvojiti tangem novčanik, e onda odaberite neki od šorceva, komentirajte šorceve, lajkajte šorceve, jer iz njih ćemo izvlačiti dobitnike za kriptonovčanike.